Pa upravo zbog toga je Ivan Turudić kao dečko HDZ-a imenovan na mjesto glavnog državnog odvjetnika kako bi poslušno i dosljedno obranio svaku mogućnost čačkanja po slučaju koji kači na ovaj ili onaj način ne samo najbliže suradnike Andreja Plenkovića, a sudeći po energičnoj obrani ministrice Obuljen Koržinek od strane Plenkovića, znamo ko su najbliži suradnici, nego i samog Andreja Plenkovića. Pa Ivan Turudić je odmah nakon imenovanja sjeo u vaš studio i rekao da EPO nije potreban Hrvatskoj. I tu je bilo potpuno jasno zbog čega je on imenovan i što je njemu namjera činiti. Dakle, naravno da postoji opasnost. Da vršite priča ako novi glavni državni odvjetnik o zakonu povrijedi Republike Hrvatske ostvari nadležnost. Neće završiti priča. Ono što je problem Andreja Plenkovića je taj što Laura Kovesi je već pokazala i dokazala da se ne boji velikih riba, da je spremna strpati u zatvor velike ribe. Ono na što računaju i građani Republike Hrvatske je da se novinari neće uplašiti Andreja Plenkovića. Slobodni mediji, slobodni, nezavisni i objektivni i profesionalni novinari koji su itekako najzaslužniji za hapšenje velikih riba i velikih suradnika Andreja Plenkovića, će nastaviti raditi svoj posao i naravno usmjeravati, odnosno davati materijale i samom europskom tužitelju koji, ponavljam, za razliku od hrvatskih institucija, nisu pod šapom Andreja Plenkovića. I to je Plenkovićev problem. I zbog toga onolika panika jučer.